Dobar vam večer, poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Svetkovina Božića je iza nas, no budući da se još uvijek nalazimo u božićnom vremenu, danas razgovaramo o običajima koje tradicionalno povezujemo s tim razdobljem u godini. Koja je simbolika sijanja pšenice, otkad je božićno drvce prisutno u našoj tradiciji, čime su ga sve naši stari ukrašavali, što se za Božić nekada darivalo i treba li nas zabrinuti sve prisutnija komercijalizacija tog za mnoge najljepšeg blagdana u godini, neke su od tema večerašnjeg izdvojenog. Pogledajmo uvodni prilog. Koliko nam znače božićni običaj? Je li nam važna tradicija kao što je paljenje svijeća na adventskom vijencu, sijanje pšenice, odlazak na svetu misu polnoćku? Postoje li neki starinski običaj hrvatskog naroda danas nepoznati ili koji su polako iščezli u našim obiteljima? Kako gledamo na simbole poput orašara ili djeda Božićnjaka, koji se sve više pojavljuju kao božićni, a nisu temelj svetkovine Božića? Kako se u hrvatskom narodu odnosimo prema običajima naših starih? Na sva ova pitanja potražili smo odgovore u središtu grada Zagreba. Ja sam Livnjak i moja obitelj 400 godina u Livnu, a u Zagrebu sam 60 godina i tu živim i normalno supruga je isto tako Zagrepčanka i imamo tradicionalni Božić uvijek. Te onda je bilo sasvim drugačije. Pod borom si dobio jabuku ili naranču. A sada unuke vidim, oni očekivaju novac i neke predmete i zlatninu čak i ovo. Ono. To je tako, mijenja se. S vremenom sve skupa. Božić zna se što je, znači Božić je rođenje Isusovo i tako bi se trebalo slaviti, znači u obitelji prvo Bog. Pa čini mi se u malim sredinama da se ljudi toga još uvijek jako držao i velikim gradovima to se dosta promijenilo pod utjecajem, ajmo reći vanjskog svijeta, malo je drugačije nego što je bilo inače, to je meni žao. Kitimo bor dosta ranije, već za Svetog Nikolu kad dolaze djeca, a onda za Božić idemo na polnoćku obavezno, skoro svi. I ono, uobičajeno fritule, bakalar, već kako to ide, velika fešta, a za Božić onda imamo svečani ručak, obično se skupimo svi kod majke. Dok je bila živa, sad ja i sestra samo smo ostali, onda mi se nekako snađemo. Djed Božićnjak, one male figurice, ja sam svojedobno napravila jaslice od šperploče koje se vrte kao onaj sat u Minhenu. Tako da je to jako zanimljivo za vidi. Pa svake godine izađu iz kutije i prave se važni onda ispred bora. Svaki put sam išao na zornice i sada isto, tu gore kod Svete Marije, na Dolcu, jer je crkva ide, svako ide. Jedino i nedjeljom u 11 sati, jer nema. To je doživljaj, imam jaslice kod kuće u sobi, bor, to sam donio iz Lurda. 4 puta sam bio od Zagreba do Fatime, 5 puta u Svetoj zemlji. Eto. I išao sam Pavlovim stopama u Bugarska, Grčka, ali se nisam mogao, već sam 2 možda ne imao onda. Ne znam koji je bolji Uskrs ili Božić, meni su oba 2. Ja sam Josip, ja sad ću imati 30. puni 87. Ne, uvijek se pjeva pod borom božićne pjesme i otvaraju pokloni, ako ih ima. Ja sam tradicionalista i meni ja poštujem i cijenim ono što, s čim sam odrasla i za mene je to jedino važiće. A ovo sve danas pomodno mi se ne dopada. Držim do blagdana, do vjernica sam i do toga držim. U tom sam odgojena i tako da to poštivam. Eto. A novo, Bože moj, i ljudi se mijenjaju, pa ko šta voli nek drži do toga. Ne? Pa božićni blagdani su jedno najveselije, najradosnije vrijeme u godini koje mi kršćani, katolici slavimo od pamtivijeka, od kad znamo za sebe. Ne? Bar moja obitelj, tradicija koja je kod mene u Šibeniku kao dijete smo imali
tradiciju 8 dana prije Božića proslaviti dolazak ponoćke. I u mojoj kući je bila ključ od crkve, onda se tu okupljalo, išli bi i kao djeca u ponoć, frigale se fritule 8 dana prije i zvonila se zvona. Vidim, ove godine su u Šibeniku obnovili tu tradiciju, pa su 8 dana počeli slaviti to staru tradiciju koja je bila u Šibeniku. Ovo što se danas, kako se slavi, ja prepuštam drugima. Moja obitelj, moji bližnji, mi držimo do svoga slavlja, ali na razini cijele Hrvatske, mislim, sve to blještavilo, lijepo je vidjeti svjetlo, veselje, raspoloženje ljudi, ali orešari, slične stvari, to nije primjereno, niti je u skladu ni sa tradicijom, ni sa čim što se tiče Božića i nas katolika Hrvata. Kidanje adventskih svijeća sa Manduševca drugi dan poslije Božića, to je za mene šokantno, neprihvatljivo, šta njima svjetlo ne znači ništa, svjetlo Božića, svjetlo dolazak Isusa Krista na ovaj svijet, svjetlo u budućnost, zapravo njima izgleda to suvišno, da im to nepotrebno, da im više odgovara tama i ne znam šta drugo mogu reći za to. Ja ga doživljavam kao Isusov rođendan i dan obitelji, po meni. I mislim da je to jedan od najljepših praznika što uopće i postoji. Isusov rođendan, obitelj se skupi sa svih strana i mislim da su tu djeca najbitnija od svega, ili roditelji ili bilo ko drugi. Pa ta sječa bora, znači poklončići, ponočke, pripreme, kolači, sve što ide uz to i naravno molitva obiteljska, gdje je bilo prije jako puno ljudi, zajedno sad je to raspršeno po svijetu i bilo bi lijepo da se to ponovo vrati. I volio bi ovdje na trgu u Zagrebu da se puštaju više božićne pjesme za Božić, da se vidi da je to Isusov rođendan, a ne nekog pop rock stara. Realno, iskreno. Volio bi da na zvučnicima više božićnih pjesama ima, jer je to naš najbolji praznik praktično. U studiju pozdravljam gospođu Danijelu Križanec-Beganović, višu kustosicu Etnografskog muzeja u Zagrebu. Dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer, hvala na pozivu. Evo, za početak možemo od nekih osnovnih pojmova, budući da ćemo danas razgovarati o etnologiji, točnije o božićnim običajima i božićnom vremenu. Možemo za početak definirati običaje i zašto su običaji upravo jedan od glavnih predmeta etnoloških istraživanja. Pa, kada se govori o običajima, u stvari radi se o načinu života, ponašanja i rada koji se s vremenom ustali u nekoj zajednici. Ali kada se ovako u javnom prostoru postavi pitanje vezano uz običaje, najčešće se misli na one običaje koji su vezani uz nekakve blagdane i koje mi na poseban način obilježavamo. Dakle, nekakav, kada se događa nekakav otklon od onog što je svakodnevno, dakle kada mi nešto slavimo. Običaj možemo podijeliti na nekakve godišnje običaje, na životne pa i na radne, odnosno vezane uz gospodarstvo. Najveći interes javnosti je najčešće vezan upravo uz ove godišnje običaje uz koje vezujemo i ove blagdane. Božićno-novogodišnji skup blagdana je jedan od dva možda najizraženija danas ta skupa običaja koji se obilježavaju kod nas kroz različite manje običaje koji, dakle, se kroz duži vremenski period, dakle kroz jedan period se obilježavaju, odnosno imaju nekakvo značenje pa se spominju često u javnom prostoru. Ako bismo morali napraviti neku usporedbu, korelaciju Hrvata s drugim narodima, što bismo rekli kada je riječ o tradiciji i baštini koje svi vidimo zaista bogata? Da. Pa pitanje je poprilično teško, ali ja bih možda na ovom mjestu spomenula kako upravo političke i povijesne okolnosti su učinile to da Hrvati na neki način nastoje zadržati te običaje, to je kroz duži vremenski period nastoje se na neki način identificirati kroz njih. Tu je poprilično značajnu ulogu odigrala i seljačka sloga osnovana 1925. godine, koja je upravo glavna nekakva funkcija bila
da očuva nekakvu tradiciju, način života, da zabilježi to sve skupa, ali isto tako da osnuje brojne udruge, kulturno-umjetnička društva. I na taj način je u stvari pokazalo se da se zaista dosta toga sačuvalo u nekakvoj savjesti, u svijesti našoj, ali isto tako i u bilješkama iz kojih mi danas možemo onda iščitavati nekakve promjene, kako je to nekad bilo, kako je to danas, dakle vidimo promjene koje se događaju. Vaše područje ekspertize i interesa su upravo običaji koji se odnose na slavlje Božića. Tako smo najavili i ovaj razgovor i ovu emisiju. Možete li možda sada, evo kao nekakvu uvertiru u naš razgovor, izdvojiti ključne razlike u običajima slavljenja Božića danas i prije možda 40-ak ili 50-ak godina? Pa možda ono što je najupečatljivije je činjenica kako ti božićni običaji koji su dakle vezani uz vjerske blagdane, prvenstveno uz dan Božića, ali i uz druge vjerske blagdane tog perioda, nekada su bili isključivo u privatnoj sferi. Dakle, u doba socijalističke Jugoslavije vjerski blagdani se nisu slavili, nisu bili u tom kalendaru ni slobodnih dana, niti nekakvih praznika i blagdana. I oni su, dakle, ljudi su ih osobno slavili na način na koji su ih slavili, tko je slavio, tko nije slavio. Dakle, ali to je zgodno isto reći možda da Božić je blagdan ne samo vjernika, nego i oni koji možda nisu praktični vjernici. Zaista mnogi ljudi obilježavaju, čak i drugih vjera, obilježavaju taj dan kao jedan praznik. Dakle, slave ga na određen način. Prije 40-50 godina također nekakav komercijalni aspekt svega toga, dakle reklama je bilo puno manje. Manje se trošilo. Mada opet tu ne treba upasti u zamku i misliti kako je komercijalizacija i ovo potrošačko društvo produkt posljednjih 20-30 godina. Nije. Ona se javlja već u 19. stoljeću kada u stvari počinje industrializacija, kada počinje razvoj željeznice, dakle nekakva masovna proizvodnja, kada se počinje građanski sloj, to jest ljudi koji žive u gradovima, značajno im počinje rasti broj i sa time se već javljaju to potrošačko društvo. Dakle, ipak u doba nakon drugog svjetskog rata i tom nekakav period do 70. ili zlatnih 80. ipak je naša potrošnja kupovna moć bila puno manja i taj aspekt je možda jedan od najbitnijih za spomenuti kao odgovor na ovo vaše pitanje. Koji su vaši motivi za bavljenje upravo ovim područjem, dakle božićnim običajima, vjerovanjima koja su vezana upravo uz taj blagdan? Pa jedan od motiva je interes medija, interes javnosti za ovu temu koji je uvijek velik. Dakle, ljudi jako vole Božić i božićno doba i onda vole i slušati o tome. Drugi važan motiv je u tome što sam ja kao kustos Etnografskog muzeja zadužena za zbirku predmeta vezanih uz običaje i vjerovanja i samim time tu spada i proslava Božića. I onda da bi vi mogli pričati o tome morate se malo pokušati barem ozbiljnije pozabaviti tom temom. A ja sam kao veliku priliku vidjela kada sam mogla odvojiti dakle, jedno značajnije vrijeme za istraživanje ove teme kako bi naučila više o tome. 2016. i 17. godina kada sam pripremala izložbu Perje, jabuke i zrno soli, božićni nakit iz fundusa Zagrebačkog etnografskog muzeja, koja je upravo, dakle, da ne pričamo samo o nakitu, morali smo i čitavo malo objasniti više o tome. Običaji svjedoče i o tome da samo božićno doba nije bilo čvrsto kalendarski određeno. Evo, prije nego se možda upustimo u razgovor o svim tim božićnim običajima i simbolima, možemo prvo malo nešto reći o predbožićnim simbolima i običajima. Točnije, došašćem. Mi danas znamo da božićno vrijeme počinje došašćem, no nije uvijek tako bilo. Pa to je vjerski aspekt. Dakle, crkva kaže kada počinje božićno doba, mada nije ni crkva tu tako rigidna, zaista. Nekakav tradicijski kalendar, odnosno kalendar koji mi živimo, on je, dakle, dijeli godinu na nekakve manje segmente. I mi, dakle, proslavimo jedan blagdan ili jedan praznik i onda sada čekamo sljedeći. Dakle, na taj način ritmiziramo čitavu godinu i to se ponavlja iz godine u godinu. I na taj način kada završi nekakav jesenski korpus običaja, i to obično
sa Sisvetama recimo, sad mi već krećemo se pripremati lagano za Božić i to je vidljivo u stvari u nekakvoj tradicijskoj kulturi, odnosno u zapisima o tradicijskoj kulturi koji kažu čak da su ljudi nazivali dan svih svetih prvi Božić, što je na neki, nije značilo da je njima to Božić, nek je njima to značilo da je to nekakav prvi blagdan koji uvodi u božićno doba. Nadalje, uz to božićno doba vezane su brojne komercijalne aktivnosti, ali isto potrošačke također, ali isto tako i priprema koja ne mora biti nužno vezana uz potrošnju. Dakle, to je čišćenje, uređivanje, pripremanje, planiranje da bi se taj blagdan proslavio i dakle, na taj način mi nekako kažemo da je to božićno doba, da je to vezano uz to božićno doba. Eto, ne znam, ukratko toliko. Evo, kada već govorimo o došašću, zasigurno njegov najsnažniji izvanjski simbol je adventski vijenac. Je li on zaista dio tradicije, duge hrvatske tradicije, kako se uvriježeno misli u javnom prostoru? Pa nije, ali mnogi od tih nekakvih simbola i Božića u stvari nemaju tako dugu povijest. Ali upravo adventski vijenac je jedan od onih koji imaju najkraću povijest u našoj tradicijskoj kulturi. Etnografski izvori podataka kažu da, to je počinju ga spominja tek negdje 1970-ih godina i to u nekim krajevima gdje je bilo protestantskih vjernika koji su prigrlili taj božićni ukras, odnosno simbol. Sa 90-ima počinje nekako javljanje u cjelokupnoj javnosti, a znamo i datum kada se on pojavio prvi put na hrvatskoj televiziji, na pultu emisije TV Dnevnik. To je bila 2016. godina. I onda su se ljudi, dakle, su reagirali na tu novinu, hajmo reći, na pultu te emisije i onda je HRT izdao određeno priopćenje kako je to tradicijski simbol proslave Božića u Hrvatskoj, no tomu baš nije tako. Ono što je možda važno reći da upravo ti simboli nekakvi su u stalnoj mijeni, stalno dolaze novi i onda neki zažive i tako upravo je taj adventski vijenac danas izuzetno popularan i meni se čini da će jako dugo ostati prisutan u našem slavljenju Božića. Vratimo se još malo na neke kalendarske zanimljivosti. Spomenuli smo da je prije božićno vrijeme započinjalo sa svim svetima. Što je sa Novom godinom? Ona je, ako se ne varam, započinjala upravo svetkovinom Božića. Pa nije nužno božićno razdoblje počinjalo u nekim krajevima. To se, dakle, razlikuje od kraja do kraja. Može na kraju krajeva i od kuće do kuće ono se razlikovati. Možemo ići i u tom smjeru. Dakle, Nova godina je usko povezana sa slavljanjem Božića i to možete vidjeti čak i u nekakvim ovim našim najstarijim božićnim pjesmama gdje se ta dva pojma zamjenjuju. Do uvođenja gregorijanskog kalendara čak je datum Božića je bio početak kalendarske godine. Dakle, imamo kalendare koji su na suncu bazirani i oni koji su na mjesecu. Oni koji su na mjesecu, to recimo možemo sjajno vidjeti u islamu. Njihovi blagdani vezani, dakle, uz određene datume tog kalendara se idu kroz godinu jer su vezani uz mjesec i to se stalno pomiče. Naš sunčev, dakle, kalendar, on pokušava tu godinu nekako staviti na mjesto i dakle uvijek je isto kalendarsko, dakle prvi je uvijek u to određeno doba zime. Dakle, ti datumi su se mijenjali, ali ono što je zanimljivo iz perspektive etnologije je reći kako ti elementi koji su vezani uz proslavu Božića su isti oni elementi koji su vezani za proslavu Nove godine. Dakle, tu se vidi to šetanje tih elemenata i ono što valja reći da su oni u stvari predkršćanskog nekakvog porijekla. S vremenom su oni većina njih je kristijanizirana i prihvaćena kao kršćanskim elementima i danas ih kao takve gledamo, ali upravo kada pogledamo malo dalje u povijest vidimo da tomu nije, da su oni imaju nekakva svoja prethodna značenja. I dakle, kada vam kršćanstvo ili neka vjera prihvati nekakav element koji ne pripada u tu vjeru, on da novu simboliku, novo značenje i onda on nama znači nešto drugo nego što je prije značio.
a možda isto zgodno i za reći kako upravo u tom zimskom, s tim zimskim blagdanima se još uvijek vidi, vide brojni elementi štovanja kulta predaka, predkršćanskih kultova predaka, dok se ovim ljetnim i proljetnim običajima vide i štovanje prirode, kulta prirode. Idemo sada malo konkretnije na neke elemente tradicijskih, padnjačkih i božićnih običaja. Obično kada govorimo o njima, govorimo o zelenilu, govorimo o panju badnjaku, govorimo o slami, o vatri, o svijeću, ali naravno govorimo i o darivanju i ophodima. Pa evo, predlažem da krenemo od tog zelenila. Na koje se zelenilo uopće misli i zašto je ono usko vezano uz Božić i koje je njegovo značenje? Pa zelenilo je usko vezano uz Božić zato što je Božić smješten u to doba kraja godine. I dakle, njegovo porijeklo je također predkršćansko. Božićno zelenilo, dakle, tu govorimo o zelenilu koje se unosilo u kuće. Prije toga tim zelenilom su se, da tako kažem, kitile ograde, staje, gospodarski objekti. I to upravo iz želje da se ta vitalna snaga onoga što je zeleno, što dakle živi u tom mrtvo, agrarno mrtvo doba godine, da se prenese na gospodarstvo, na životinje i na ljude. To je nekakvo predkršćansko tumačenje. S vremenom je to kristijanizirano sve do toga da je nama danas božićno drvce kao takvo jedan od najsnažnijih simbola u stvari Božića. Božićna pšenica također spada u božićno zelenilo, s time da ona se ne bere, nego ona se sadi na određene datume. Kod nas je to najčešće na datum Svete Lucije. I onda se gleda upravo iz postupaka sa tom božićnom pšenicom se mogu vidjeti nekakvi taj predkršćanski substrat. Dakle, gdje ljudi gledaju kako ona raste, pa vjerojatno ste čuli za ono vjerovanje kako u kojem danu, u tih 12 dana do Svete Lucije do Božića, kako ona raste, takav će biti mjesec, toliko će biti uspješan, plodan i tako dalje. To vam je ukratko priča o božićnom zelenilu. Ta vitalnost, dakle, ali uz to prenošenje te vitalnosti i određena zaštita od nekakvih nepoželjnih vanjskih sila. Evo, spomenuli ste pšenicu. Je li sijanje pšenice svojstveno samo našem podneblju? Ne, to je šire područje, ono je zaista šire poznato. Mm-hmm. Kako gdje je sada prisutno, kod nas je vrlo popularno. Veliki hrvatski etnolog Vitomir Bele, on je čak povlačio nekakve praindoevropske paralele iz antičkog svijeta, dakle, gdje su se također određeni vrtići sadili i upravo se to klijanje ponovo gledalo i tako dalje. Božićno drvce je najsnažniji simbol Božića. Otkada je ono prisutno u našoj tradiciji i odakle seže? Pa božićno drvce, ono se javlja u 16. stoljeću, dakle u obliku u kojem ga mi poznajemo, dakle zimzeleno drvce koje je okićeno određenim ukrasima i javlja se u Elzasu u nekakvim obrtničkim krugovima. Ono se ne može se reći da se odmah širi, ali tijekom 17. stoljeća počinje malo probijati granice tog Elzasa i kreće se širiti na srednju Europu. No ono je i dalje prisutno u nekakvim gradskim, buržoaskim i aristokratskim sredinama, dakle njega nema svako. 19. stoljeće je ponovo to doba kada božićno drvce doživljava, dakle, svoje veliko širenje i na sve, dakle, slojeve. Zato što su se dogodili su se dakle, okolnosti koje su omogućile to širenje, znači počela je proizvodnja tih drvaca na nekakvim farmama, počelo je njihovo, dakle, sječa i u šumama, razvoj prometa, odnosno željeznice je omogućilo da to drvce stigne u gradove, u veće sredine gdje su se ona prodavala. Dakle, i tu se događa nekakva ekspanzija tog božićnog drvca. 19. stoljeće je doba kada se ono javlja i u Hrvatskoj, no to je bilo ipak sporadično, kažem, u nekakvim većim sredinama, u nekakvim obiteljima koje su si to mogle... Bogatije koje su si to mogle priuštiti. Božićna drvce je i danas skupo. Ako hoćete onak baš da je lijepo i veliko, morate izdvojiti značajnu svotu novaca. Ove godine posebno poskupljalo, moram reći. Posebno je poskupljalo, jel? Da, barem se ja primijetio. Pa sve je poskupljalo, tako vjerojatno i ta drvca. Jer ona isto imaju svoju cijenu. Gledala sam neki dan prilog o tome kako se ona i kod nas uzgajaju.
Dakle, želja je naših proizvođača da malo veći udio na tržištu zauzmu i onda su pričali malo o tome kako ga uzgajaju. Nije da posadiš to drvce, moraš dakle i njegova da ono bude za prodaju i da doživi te, da ga neko i kupi. 19. stoljeće, da se vratim na temu, je kada se ono počinje širiti po tim gradskim sredinama, on dolazi kao i svi kulturni utjecaj i širi se preko razno raznih veza političkih i tako dalje. Ali 20. stoljeće ga tek u potpunosti prihvaća i to u nekim krajevima tek druga polovina 20. stoljeća. Inače, kontinentalna Hrvatska je puno prije prihvaćala srednje evropske utjecaje, isto kao što je Dalmacija puno prije prihvaćala talijanske utjecaje. Dakle, pošto nam drvce dolazi iz srednje Europe, se širi k nama. Ono je prvo se dakle proširilo u našem kontinentalnom dijelu Hrvatske, ali i ovdje i u kontinentalnoj Hrvatskoj, recimo malo hodajući po terenu i pričajući s ljudima, čula sam u nekim ne tako malim selima da tek 70-ih godina se ono javlja u crkvi u stvari tek, a prije se javilo u crkvi nego u privatnim domovima u tim nekim siromašnim sredinama. Dakle, što je unazad 50-a godina se ono tek dakle javlja kao takvo. Prije toga ljudi naravno su uređivali božićno zelenilo, ali to nije bilo baš božićno drvce, nego su to bile grane, to je bio kinč ili tako nešto. Što je s umjetnim božićnim drvcima? To se često predstavlja i interpretira kao neka novotarija, međutim, nije to tako novo ako se ne... Pa ne, božićna drvca umjetna se javljaju baš u to doba ekspanzije polovinom 19. stoljeća. Mislim, u stvari pravo doba ekspanzije božićnog drvca su 80. godine 19. stoljeća, čak kasnije od te polovine, ali vratimo se na umjetna drvca. Ona se počinju već polovinom 19. stoljeća proizvoditi upravo zbog tog procesa deforestacije u Njemačkoj koji je bio primjećen i onda su ljudi naravno počeli proizvoditi, vidjeli svoju nišu i počeli su i to proizvoditi. Mi srećom u muzeju, u muzejskom fundusu čuvamo dva drvca koja su upravo takvog tipa kao ta najstarija umjetna drvca, a to su mala drvca koja su se držala na nekom stolu ili nekakvoj komodi, izrađena od gušćeg perja, obojenog u zeleno i zaista jako lijepo izgleda i poprilično vjerno, samo što su minijaturni i ta drvca su bila onda ukrašena i sa malim, sa sitnim nakitom. Uz to, tada se počinju proizvoditi nekakve piramide stožasti drvene, dakle na koje su se stavljale svijeće i to je simboliziralo božićno drvce. I od tada u stvari ta proizvodnja umjetnih drvaca ide, ali možda je zanimljivo reći kako je 30. godina 20. stoljeća u Velikoj Britaniji su se božićna drvca, dakle postojala je potreba za umjetnim božićnim drvcima, pa su se počela proizvoditi u jednoj firmi koja je do tada izrađivala četke, dakle oni od svinjskih čekinja, tako su drvca izrađivali od svinjskih čekinja, naravno također su ih bojili u zeleno. Ta stara drvca su često, umjetna drvca su često onako ne baš, nisu baš tako lijepa kao ova danas, ali danas možemo vidjeti, osim što su poprilično skupa, ali zaista možete, jedino što ne miri, a možda ima već i neka koja imaju i miris božićnog drvca, ali zaista savršeno izgledaju. Ako se vratimo malo u povijest, znamo da smo svjedočili i nepostojanju proslave Božića u javnom prostoru, posebice za vrijeme komunističke Jugoslavije. Samim time događala se i određena substitucija pojmova, dakle nije se čestitao Božić, čestitali su se na dolazeći blagdani i Nova godina. Je li to utjecalo i na ljude, odnosno na izostanak proslave Božića u obiteljskim domovima? Pa, malo je... Vjerujem onako, da nije. Pa ja isto vjerujem da nije. Dakle, ljudi koji su bili vjernici, dakle, represija uvijek nekakva, ljudi kreću ostavljati nekakve običaje, pa možda se dogodilo i s dijelom ljudi da su, dakle, prestali naprosto biti vjernici, sa time obilježavati to. Ali čak i oni koji su prestali, ono, o mojim sjećanjima govorim, dakle osobnim, pošto nisam radila nekakvo istraživanje, čak i oni koji nisu bili više praktični vjernici, Božić su vrlo često proslavljali, ako ništa drugo, kroz božićnu trpezu. Dakle, obilježavali su to. I znate što, kada tako nekakav državni aparat krene sa ciljem da neki običaj zatre,
Ne tako rijetko se dogodi da upravo se dogodi nekakav revolt i ljudi onda počnu više u stvari pridavati tome i proslavljati ga naravno u svojem privatnom prostoru. To vam se dogodilo isto i u Francuskoj, recimo sa jaslicama, sa južnofrancuskim takozvanim santonima, to su figurice. U prijevodu to znači mali svetac, ali to su jasličke figurice. I upravo kada je Francuska revolucija, dakle, zatvorila crkve i zatvorila, zabranila, dakle, postavljanje jaslica u crkvama, dogodila se ekspanzija proizvodnje tih santona koji su se onda počeli preselili su se, dakle, u privatne prostore i od tada su oni čak postali nekakav simbol Francuske, nekakav identitetski element, dakle, koji oni i danas drže. Dakle, i vjernici i nevjernici to doživljavaju kao dio svojeg identiteta i kao identiteta južne Francuske, pa i čitave Francuske. Dakle, to nekakvo zabranjivanje ponekad može imati kontraefekat, ali opet vjerojatno se dogodilo da neki ljudi su s vremenom i prestali. Ali kao što je tada bio pritisak, dakle, politike i režima da to potisne. I dakle, to više nije bio dio dana koji su se slavili javno. 90-ih, već kasnih 80-ih kreće, dakle, restauracija tih vjerskih običaja. Oni se ponovo vraćaju u naš javni prostor i danas su prisutni, tako da. Idemo malo u noviju povijest. Jeste li vi kao etnologinja u posljednjih 5 do 10 godina možda primijetili neke nove simbole koji su postali dio proslave Božića? Evo, ovog Božića i digla se i halabuka u jednom dijelu javnosti oko lika orašara kao dekorativnom simbolu Božića. Pa da, ja sam si malo, mislim, pošto eto, bavim se time, pa često gledam te dokumentarne emisije koje se snimaju po Srednjoj Europi, koja se smatra nekakvom zaista koljevkom svih tih božićnih ukrasa, i moram reći da orašar se počeo proizvoditi već negdje u 16. stoljeću na području Rudne Gore kao jedan, dakle, lomilica, drobilica oraha, oblikovana kao nekakav vojnik. I već tada je bila vrlo popularna zato što zgodno izgleda, ali isto zato što se vjerovalo da takav poklon u obliku tog vojnika donosi sreću. I vrlo brzo je on postao nekakav simbol Božića na tom području. No tek 19. stoljeće donosi ekspanziju proizvodnje tih dakle, ukrasa koji tu sada već prestaju možda biti u svakom slučaju i drobilice. Nekad su to samo, dakle, postaju figurice koje mi zovemo orašar. Dakle, taj lik orašara je krenuo kada je krenuo se širiti i proizvoditi i drugi božićni nakit kojeg danas poznajemo. Evo, sad je došao zato što je posebno popularan i kod nas je došao u velikoj nekakvoj količini unazad par godina. I mislim, ja zaista iz perspektive nekakvog, hajmo reći, istraživača tih pojava, meni to nije ništa. Stvari se uvijek mijenjaju. Uvijek se mijenjaju. Jedino što je valjda stvar što je nekakvoj općoj javnosti simpatično, što im nije simpatično. Čula sam da se dosta ove godine spominju i nekakvi gnomovi. Ja sam malo išla pogledati zbirku božićnog nakita koja se čuva u našem muzeju. Zaista i već vrlo stari, s početka 20. stoljeća, su nekakve figurice upravo tih gnomića izrađenih često od onih češera, pa su to nekakvi patuljci i tako dalje. Tako da malo je nezahvalno se tu govoriti šta je pravo, šta nije. Ali da, mislim da... Treba li nas to zabrinuti? Dakle, te pojave, evo, mislim i na komercijalizaciju Božića, ali evo i na uvođenje nekih novih simbola koji se vežu za Božić. Je li to neizbježno zapravo? Pa to je neizbježno. Ja mislim da na nas ne treba to zabrinuti, jer ono što će dobiti nekakvo značenje vezano uz Božić, što će i preživjeti i nešto što nam je lijepo, ono što neće naprosto izaći iz mode. I zaista stvari su se uvijek mijenjale i nikad to nije. Kažem, ljudi često misle da postoji nekakav recept, nekakva formula na koji način se slavi i obilježava Božić. Ne, od uvijek je to mijena. Ja vam kažem, mnoge stvari koje danas poznajemo su zaista produkt 19. stoljeća, odnosno 20. stoljeća. A mi ih danas prepoznajemo kao stare hrvatske elemente Božića, običaje.
Posebno ste istraživali božićni nakit i ukrase koji se koristi za ukrašavanje božićnog drvca ili drugih vrsta božićnog zelenila. Krajem 2017. evo, ispomenuli ste na početku našeg razgovora tu izložbu u Etnografskom muzeju u Zagrebu pod nazivom Perje, jabuke i zrno soli. Kakav je bio odaziv? Kakva je povratna informacija s te izložbe? Pa odaziv je bio poprilično dobar, to jest jako dobar, da tako kažem, jer ono što sam ja primijetila da ljudi zaista jako vole božićne izložbe, božićne jaslice, sve što je vezano uz Božić, ili to ih na neki način uvodi u taj period i to je čak i obilježje toga. Mislim da u Njemačkoj ima, vratit ću se na izložbu, ali u Njemačkoj je bilo prije korone preko 3000 božićnih sajmova. Ono što mi danas prepoznajemo kao advent u Zagrebu, advent u Karlovcu, Božiću, ne znam gdje, ti sajmovi koji su se kod nas počeli javljati 90-ih godina. U Njemačkoj to se počelo javljati ranije, iza Drugog svjetskog rata. I prije su kod nas bili božićni sajmovi, ali ne u obliku u kojem su danas, dakle da tako dugo traju. Znalo se kad se kupovalo za Božić, to je na Svetog Tomu je bio taj poseban baš sajam koji je bio kao božićni, ali to nije bilo, dakle, ovako, nije dugo trajalo toliko kao danas i nije bilo toliko popratnih sadržaja kao danas. I dakle, gledajući taj primjer Njemačke sa tih 3000, preko 3000 tih sajmova, od kojih naravno sada je to smanjeno zbog korone, ali ja vjerujem da će se to ponovo vratiti u istom obliku. Oni pokreću određenu, ne industriju, ali obrtništvo. Dakle, ljudi žive od toga. I to vam je upravo ključno za opstajanje toga. A ljudi, kažem, mi svi jako volimo to kad je to nešto svjetlo, kada nekakvi mirisi se šire. Dakle, nešto je opet nekakav otklon od svakodnevice, a lijep otklon od svakodnevice. Rekli ste, vratit ćemo se na izložbu, povratne informacije, odaziv. Da, i u to ide, dakle, izložbe sa ovakvim temama idu obično u božićno doba. Ljudi rado dolaze i onda se oni često inspiriraju kada vide nešto ili se raznježe kada vide nešto iz svog djetinjstva. Recimo, jako veliki hit su oni svileni, takozvani svileni ili salon bomboni, koji se ja sjećam iz djetinjstva. I onda ljudi kad to vide, onda požele to ponovo kupiti. Na taj način eto, neke stvari se vraćaju. Onda nastane potražnja za tim bombonima. Zaista, ljudi to vole. Nemam šta puno reći, osim da ljudi jako vole te božićne teme. Pogotovo božićni nakit, jaslice. Gdje je izložba danas i hoćemo li je moći vidjeti ponovno u Zagrebu? Pa izložba se još ovaj tjedan može vidjeti do 9. siječnja u Slavonskom Brodu. Tko je tamo može pogledati jedan malo manju smanjen postav te izložbe u Muzeju Brodskog Posavlja. 2019. je bila u Dubrovniku, u Dubrovačkim muzejima. Ne znam, možda ćemo još negdje postavljati, a možda ćemo napraviti nekakvu novu izložbu. Koji su to, evo, možemo malo konkretizirati stvari i spomenuti neke ukrase s te izložbe. Koji su to zaboravljeni ukrasi koji su nekada krasili naše božićno drvce, božićno zelenilo, a koje možda danas nisu više u upotrebi? Pa ako govorimo o nekakvim građanskim ukrasima, to su najčešće bile božićne staklene kuglice, ali isto tako su bili i različiti keksi. Keksići koji su se vješali na to drvce, svječice, razno sušeno voće i orašasti plodovi. To je nekakav i papirnato cvijeće. Cvijeće izrađeno od šarenog papira. To je nekakav standard tih ukrasa. I ono što je zanimljivo, da je opisi najstarijih drvaca koji su se, dakle, u Elzasu u 15. 16. stoljeću koja se javljaju, navode istu vrstu ukrasa. Dakle, papirnato cvijeće, svječice, orašaste plodove, razne kolačiće koji su visili na tom drvcu. Dakle, to je nekakva klasika svega toga. Što se tiče staklenog nakita, on se počinje proizvoditi negdje već u 16. stoljeću u Tiringiji, u središnjoj Njemačkoj, i od tu se širi na srednju Europu. Podloga za tu proizvodnju su prethodne nekakve proizvodnje staklenih predmeta, i to u okviru obrta, pa možda čak i više kućnih radinosti. Dakle, to je bila jedna zimska aktivnost koja se radila, dakle, kada nije bilo poljoprivrednih toliko i stočarskih posla, više poljoprivrednih. Onda se, dakle, u zimsko doba su obitelji izrađivale da bi svoj kućni budžet pojačale. Serijski su proizvodili takav nakit. Zanimljiva je priča, sada ovo moram ispričati, sa
Christmas pickle, odnosno sa božićnim krastavčićem. To je jedna američka tradicija da se na svako drvce stavi jedan stakleni krastavčić, dakle ukras u obliku krastavca izrađen, i u Sjedinjenim američkim državama je on poznat i slovi kao stara njemačka tradicija. No, istraživanja su pokazala sasvim suprotno. U Njemačkoj niko živ ne zna za taj krastavčić koji se vješa na drvce. I onda su malo novinari ovog puta istraživali o čemu se radi i nisu uspjeli ništa pronaći, ali su pokrenuli proizvodnju staklenih ukrasa sa krastavčićima koje onda upravo prethodno spomenuti obrtnici izvoze na područje SAD-a, Švicarske, Norveške. Mm-hmm. Tako vam nastaju nekakve te... Dakle, u Americi kažu da postoji, da je to stari njemački običaj da se stavi taj krastavčić. U Njemačkoj nemaju pojma o tome, niti proizvode takve krastavčiće. Početkom 20. i krajem 19. i početkom 20. stoljeća zaista postojali su brojni oblici tog staklenog nakita, i ne samo staklenog, koji su se izrađivali, dakle, i od toga. I čak je jedan u Lauši, u mjestu Lauša, koje je vrlo poznato u proizvodnji staklenog nakita, jedan privatnik je našao od svog djeda jedan kako se to kaže, modlu u kojoj se kojeg je djed njegov zaista izrađivao taj krastavčić, ali to je bio krastavčić, bilo je možda i drugog povrća ili voća, to je sigurno je bilo drugog, ali to ne dokazuje postojanje, dakle, toga kao tradicije. Eto, meni je to odličan primjer kako u stvari se stvari šire, kako mi nečemu što mislimo da je staro uvijek pridodajemo nekakvo novo značenje. Nakit se izrađivao i od soli. Pa to je jedan kuriozitet u stvari iz muzejskog fundusa. Ja istražujući taj nakit od soli nisam mogla naći nigdje drugdje da je to poznato kao takvo, a u muzeju sam zatekla bez podataka popriličan broj tog nakita izraženog od soli. Dakle, radi se o kristalima soli koji su se kristalizirali da li na određenu oblikovanu špagicu kao nekakve kičanke ili na, najčešće je to na metalnu žicu koja je oblikovana u obliku da li zvijezdica, da li djeteline, da li nekakve čizmice, čak i nekakvih životinja tu ima, i to je kristalizirano. I onda, dakle, to je bijeli ukras i onako vrlo efektan, pogotovo uz dodatne svječice ili osvjetljenje. Ja, dakle, nisam našla pandan tome nigdje drugdje, ali zato je ono zrno soli. I onda smo nekako istražujući sa suradnicom na izložbi, kolegicom, muzejskom savjetnicom iz Muzeja za umjetnost i obrt, koja se više bavila ovim serijski proizvedenim nakitom, takozvanim građanskim, došli do zaključka da je moguće da je u nekim... štampali su se i različiti priručnici gdje bi ljudi onda mogli dobiti, koji danas, ideje kako izraditi nešto, pa možda se negdje pojavio takva ideja kako izraditi nakit uz pomoć soli, jer zaista on je, osim što je vrlo krhki i on se lako uništi, ali zaista, zaista vrlo efektan. Ali ne možemo reći da je to bio neki običaj da se taj nakit od soli izrađuje. Isto tako slama, iako je nama slama nešto što vezujemo uz Božić zbog one slame koja se stavljala pod stonjak ili pod stol. Nakit od slame je poznat, ali ne toliko rašireno. Danas on je popularan, danas je sve svugdje dostupno i svugdje se može raditi, a ljudi često taj nakit od slame doživljavaju kao nešto tradicijsko, a baš i nije tako, ono, otprilike. Nakit od papira je uvijek bio prisutan, ljudi su sakupljali, čak i oni koji nisu si mogli kupiti taj papir su sakupljali, da li od nekakvih ambalaža, onda bi od toga izrađivali nakit. Ono što je sigurno široko rasprostranjeno, to su jaslice koje tradicionalno stavljamo ispod naših božićnih drvaca. Koje je njihovo podrijetlo i kako su postale dio božićne hrvatske tradicije? Pa, legenda kaže da je prve jaslice napravio Franjo Asički i postavio ih početkom 13. stoljeća u Greču, u Italiji. No, međutim, to je, čini se, samo jedna legenda, ali upravo to njegovo uprizorenje rođenja je u stilu onodobnih prikazanja koja su se radila od strane crkve, od strane svećenika, kako bi prikazali određene biblijske događaje svojoj pastvi. Ono što ja znam u jaslicama je da se počinju, da se javljaju u principu, možda valja reći što su jaslice. Jaslice su trodimenzionalni prikaz događanja oko vezana uz rođenje Isusa Krista i oni se postavlja u božićno doba. Dakle, i toga razlikuje od prikaza rođenja koji su
tijekom cijele godine. Dakle, on se postavlja u božićno doba i nakon božićnog doba se skida. E sada, Isusovci su, pošto su oni jako puno misionarski radili, u 16. stoljeću su nekako prihvatili te jaslice, shvatili su da ih mogu učiniti manjima, lakše prenosivima i kao nekako didaktičko sredstvo su ih prihvatili i oni su ih na svoje misije nosili. I nekakve najstarije jaslice u ovom užem smislu riječi, kako sam prije rekla, su se dakle, u 16. stoljeću javile. Jedne su bile postavljene u Portugalu, jedne, dakle one što su nam poznate, a jedne u Pragu. I od tada se one šire. Naravno, prvo se šire u crkvama i u aristokratskim krugovima. Aristokrate su često imali svoje hirove, neki su bili ludi za jaslicama pa su onda imali sicilijanski kralj. Je imao ogromnu zbirku svega toga i to je zaista preraskošno, ali jaslice kakve mi danas poznajemo u svakodnevnom životu se također javljaju tek u 19. 20. stoljeću i kažem, mi ih danas vezujemo kao nešto što jako dugo je pod našim drcem, ali gledajte, standard života nekada i danas zaista se razlikuje. Nama je danas možda teško zamisliti da ljudi nisu imali ni za papir na te jaslice, da ih stave pod drvce na nekom selu, ali to je zaista nekad tako bilo. Tako da ono, u skladu s vremenom i sa mogućnostima i sa sredinom su se te jaslice i širile. One su se svakako isto prije raširile u nekakvoj kontinentalnoj Hrvatskoj. One su kroz povijest imale isto nekakve, kroz svoju povijest su imale različitih značenja. Iz početka su bile zabranjivane od strane protestanata, onda su kasnije prihvaćene, kao što smo mi od protestanata prihvatili božićno drvce. Tako da vam je to uvijek su nekakva preljevanja i ali treba uživati. Pri kraju smo emisije, pa vas molim samo kratko, je li poznato što se prije darivalo za Božić? Je li se darovima pridavala jednaka pažnja kao i danas? Ili su oni bili sporedni i znatno skromniji? Pa bili su sporedni i znatno skromni. Naravno, djeci oni nisu bili sporedni. Najviše su se darovala djeca i to su bili nekakvi sitni darovi, nekakvi možda slatkiši, nekakvo voće i to su različiti su bili darovatelji. Svete Luce, malog Isuseka, svetog Nikole, djeda Mraza, djeda Božićnjaka i tako dalje. Ali nekad je to čak i u doba mojeg djetinjstva je bilo ipak skromnije nego danas. Danas je to nekako, danas se ne daruju samo djeca, danas se svi nekako darujemo, ali to je u skladu s našim vremenom i sa potrošačkim društvom, odnosno sa standardom kojim mi živimo, je to tako. Djecu je uvijek to veselilo, a roditelje je veselilo da daruju svoju djecu. I dakle, nekada je to bilo skromno, danas je to puno, puno raskošnije. I za sam kraj, kako očuvati sve ove spomenute običaje, spomenute simbole, koji su, moramo reći, većinom iščezli iz našeg naroda? Kako učiniti da se barem djelomično prenose na nove generacije? Pa upravo neću reći učenjem, nego interesom za njih. I onda neka svako prigrli, mislim ono što je, mi se čini jedino što mogu reći, neka svako prigrli onu tradiciju ili onaj običaj koji njemu odgovara i na taj način mislim da će sasvim sigurno se prenositi i dalje. Tu ćemo stati. Hvala vam puno na gostovanju izdvojenom. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite uz program Laudato televizije. Ostanite uz pregled dana koji slijedi. Sutra u izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laka vam noć. U svom nagovoru prije molitve Anđeo Gospodnji, Sveti Otac je promišljao o rečenici koju stalno molimo pri Anđelovom pozdravljenju. Riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Upravo u njoj otkrivamo smisao Božića. Riječ označava Isusa koji je riječ vječnog Oca, beskonačna koja postoji oduvijek, prije svake stvorene stvari. A tijelo označava upravo našu stvorenu stvarnost, krhku, ograničenu i smrtnu. Prije Isusa postojala su dva odvojena svijeta. Nebo nasuprot zemlji, beskonačnost nasuprot konačnosti, duh nasuprot materiji. U proslovu Ivanova evanđelja stoje još dvije suprotnosti, svjetlo i tama. Isus je Božje svjetlo koje je ušlo u tmine svijeta. Bog je svjetlo. U njemu nema tame, u nama međutim ima mnogo tmina. Sada s Isusom susreću se svjetlo i tama, svetost i krivnja, milost i grijeh. Evanđelje time želi navijestiti način Božjeg djelovanja. Nasuprot našoj krhkosti, Gospodin ne uzmiče. Ne ostaje u svojoj vječnoj blaženosti, već postaje blizak. Postaje tijelom, silazi u tmine.
To je Božje djelo, doći među nas. Ako se mi smatramo nedostojnima, to ga neće zaustaviti. Ako ga mi odbijemo, neće se umoriti tražeći nas. Ukoliko nismo spremni i raspoloženi, svejedno će doći. Papa je istaknuo kako se često držimo podalje od Boga, jer mislimo da ga nismo dostojni iz drugih razloga. Bog se želi utjeloviti. Zato Papa Franjo potiče. Ako ti se tvoje srce čini previše uprljanim zlom, neurednim, nemoj se zatvoriti, ne boj se. Sjeti se Betlehemske štale. Isus se tamo rodio u tom siromaštvu, kako bi ti rekao da se ne boji pohoditi tvoje srce, nastaniti se u jednom neurednom životu. Kazao je kako možda postoje okolnosti života koje pridržavamo sebi, neke posebne, nutarnji prostori u koje se bojimo unijeti evanđelje, gdje ne želimo da je Bog posrijedi. Ovih božićnih dana bilo bi dobro Gospodina primiti baš tamo. Sveti Otac pozvao je svakoga od nas da zastanemo pred jaslicama, jer one pokazuju Isusa koji dolazi boraviti u našem životu, gdje nije sve kako treba i gdje ima toliko problema. Usred svega toga nalazi se Bog koji želi boraviti s nama. Pozovimo Isusa službeno u svoj život, osobito u tamne prostore, u naše nutarnje štale. Ispričajmo mu bez straha sve o crkvenim i društvenim problemima našeg vremena, jer Bog voli prebivati među nama, poručio je na kraju svog nagovora Papa Franjo.